Ja mislim da najprije, kad je obnova u pitanju, osim hitnih interventnih mjera, te 2020. godine, nismo imali niti zakon, nismo imali jasne izvore financiranja, bili smo u pandemiji, država je bila u lockdownu, bili su izbori u srpnju, vlada je formirana krajem srpnja, zakon je negdje donesen, čini mi se, u rujnu, i nismo nego zakon donijeli, došao je još veći i snažniji potres koji je napravio nove kumulativne štete na onim zgradama koje su već bile u Zagrebu oštećene tim prvim potresom. Dakle, tu 2020. mislim, u ozbiljnom, stručnom javnosti ne možemo smatrati da smo mogli napraviti puno. Osim uklanjanja, osiguravanja prometnica i tako dalje. 2021. i 2022. su protekle i bile su prioritetno obilježene nekonstrukcijsku obnovu, dakle jednostavnim građevinskim radovima, popravci, ne znam, zabatnih zidova, stubišta, dimnjaka, krovišta i tako dalje. I ta smo se, u to vrijeme bio je zakon koji je propisivao obnovu na tri državna tijela. Što za mene, što danas gledajući sa ove pozicije, a znači što lakše je biti pametan nakon 2-3 godine nego tog dana kada se krenulo u donošenje zakona, jer smo već tada imali jedno tijelo koje se bavi obnovom, a to je bio središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje, pa nam se točilo da je to tako najprikladnije tada. I njemu smo prepustili obnovu Sisačko-moslovačke županije Banovine, a tada smo imali konsenzus da se po uzoru na Zavod za obnovu Dubrovnika i ovdje formirano posebno tijelo bio Fond za obnovu. E sada, u ovako jednom prostoru velikom, gdje je potres zahvatio glavni grad jedne europske metropole, gdje imate tu neposrednoj blizini još ogroman prostor, upravljanje i provedba obnove iz tri mjesta, ja mislim da nije bila sretno. To sada mogu reći, nije bila najsretnije rješenje. Iz toga, kad sam preuzeo ovu dužnost, to mislim da je to prva stvar. Ako sam već najodgovorniji za obnovu, onda je posve jasno i opravdano da onda i provodim obnovu od početka do kraja. A ne da ministar bude onaj koji donosi rješenja, dva druga tijela to provode, ako ne loše provode, kriv je ministar. To je bila moja pozicija. Nije pogriješio da vas ranije nije stavio. Nije pogriješio, jer u tom vremenu, nemojmo zaboraviti, osigurana su sredstva na koja možemo biti ponosni, jer smo dobili ocjene o toj obnovi zgrada javne namjene koja je prioritetno obilježila 2022. i 2023. To su bili ogromni, pazite, to je 2 milijarde i 500 milijuna eura je uloženo u zgrade javne namjene. I tu je građevinska operativa, ili bolje rečeno ozbiljna građevinska operativa. Najjače hrvatske građevinske firme su se prioritetno okrenule tim projektima koje je trebalo dovršiti do lipnja prošle godine. I to je bio naš cilj i mi smo taj cilj, ne samo da smo ga ispunili, nego smo ga za 50% nadišli, jer smo umjesto osiguranih i odobrenih 1,3 milijarde eura u tom razdoblju povećali naše aktivnosti i obnovu na 1,5 milijarde eura, što mislim da je u tim uvjetima i takva vrsta obnove da to izniman uspjeh. Čitavo to vrijeme jest, to nisam nikad tajio, malo koda je patila, rekao bih, ne znam sada da bi našao bolji izraz, patila je, rekao bih, obnova, prije svega konstrukcijska obnova, pa čak možda i izgradnja zamjenskih kuća. Ali smo u prošloj godini mi izgradili 247 zamjenske obiteljske kuća. A bili ste sa mnom gore i u Čučerju i u Gornjoj Dubravi, a bili ste sa mnom često puta i na području Banovine. Mi obnavljamo, kad gradimo zamjenske obiteljske kuće, i to podrazumijeva potpunu izgradnju, uređenje, komunalne priključke, opremu, fasadu, sve obrtničke radove, uključujući i namještaj. Toga prije nikad nije bilo, to se nije događalo. Mi smo svjedoci obnove nakon Domovinskog rata, gdje su se samo obnavljale fasade i te kuće koje su obnovljene iza Domovinskog rata vi danas prepoznajete kad idete diljem Hrvatske, a vi kad dođete na ove kuće, to su kuće koje su na vrlo visokoj fazi razine uređenosti, izgrađenosti, sa vrlo visokim standardima potresnim, energetskim, to je nebo i zemlja. Ja to razumijem, iza Domovinskog rata su bile druge uvjeti, drugi su bile okolnosti. Mi smo danas u trećem desetljeću 21. stoljeća gdje su i standardi življenja u tim stanovima iznad i država je na taj način i odgovorila. I zbog toga je taj posao sporiji, i to šaljem poruku, to što radimo danas i ova obnova je sporija i je skuplja.
ali je dugoročno isplativija i sigurnija. I kad danas naš sugrađanin dobije ovako uređen stan ili dobije takvu novu zamjensku kuću, to se može mjeriti u rangu najboljih, nekretnina u Hrvatskoj. I sami ste vidjeli kakve su nekretnine tu, kakve su nekretnine gore na Gornjoj Dubravi. To je vrlo visoki rang uređenja i ja mislim da je to u redu i mi ćemo time nastaviti, ali moramo onda biti svjesni činjenice da to jede vrijeme. Da ono što bi mi obnovili prema nekim ranijim modelima obnove, mi bi bili obnovili puno više, ali ne bi to bilo ovako. E, ja mislim da između, kad važete jedno i drugo, ja bi se radije, recimo, opredijelio kad bi ja bio u toj poziciji da mi država napravi ovakve objekte snažne, čvrste, sigurne, stabilne i energetski obnovljene i iznimno kvalitetno uređene.